Proljeće je vrijeme kada se priroda budi. Kopriva je biljka koju cijelog života izbjegavamo, što nije čudno, jer nimalo nije prijatno kada nas ožari. Ali s druge strane, ona nikako nije za izbjegavanje, jer posjeduje ljekovita svojstva koja su nam veoma potrebna. Prednost koprive je to što je rasprostranjena u svim dijelovima zemlje i svima je dostupna. Ova biljka je jedinstvena kada je čišćenje organizma u pitanju, jer istovremeno čisti krv i postiče rad crijeva, a to je dobitna kombinacija. Kopriva se koristi za čišćenje organizma, jačanje imuniteta, pomaže u liječenju gotovo svih bolesti ili tegoba koje imaju veze sa riječju krvnost i na kraju pomaže cijelom tijelu. Svi dijelovi koprive, korijen, stabljika i list imaju ljekovita svojstva. I naši preci su toga bili itekako svjesni. Mladi listovi koprive po ukusu liče na spanać, ali sadrže 5 puta više kalcijuma i 6 puta više vitamina C od spanaća. Sjeme ima aromu koštunjavog voća, koja postaje intenzivnija kada se sjemenke isprže. Cvjetovi su također jestivi i veoma su aromatični. List koprive sadrži veliku količinu hlorofila, koji ima veoma sličnu strukturu kao hemoglobin u našoj krvi, što znači da pored čišćenja krvi ova biljka može i mnogo da je obogati. Pored hlorofila list koprive je bogat mineralima, gvožđem, fosforom, kalcijumom, magnezijumom i mnogim drugim. Kako brati koprivu? Kopriva se bere u proljeće i u jesen. Najljekovitiji su mladi listovi od kojih se najčešće i pravi sok od koprive, sirupi, tinkture i ulja od koprive. Prema germanskoj mitologiji, kopriva je bila simbol boga munje groma i vjerovalo se ako se kopriva stavi pokraj ognjišta da grom neće udariti u kuću. Tako je nastala i danas često izgovorena izreka neće grom u koprive. S koprivom, kao i sa svim ostalim, ne treba pretjerivati, ni kada se radi o hrani. To se posebno odnosi na one koji imaju problema sa želucem i crijevima, jer previše koprive opterećuje osjetljive probavne organe. Recept za čaj od koprive. Kašičicu sušene koprive prelijete sa 2,5 decilitra vrele vode. Ostavite da odstoji 10 minuta. Procijedite i pijete 3 puta dnevno. Ovaj čaj je odličan za detoksinaciju organizma, a pritom će riješiti sve probleme sa ekcemom, glavoboljom, okraćnim kanalima, želucem i anemijom. Možete da ga pijete i kada vas muče virusne ili bakterijske infekcije. Čaj se pije 4 tjedna. Možete piti 1 šoljicu čaja od koprive svaki dan, radi prevencije. Kopriva ne bira mjesto gdje će rasti, ali mi možemo i trebamo izabrati mjesto gdje ćemo je brati. To mjesto neka bude daleko od prometnica i industrijskih pogona. Dan neka bude suh i sunčan, dakle ne ni rano ujutro dok je rosa, a niti navečer kada je koncentracija ljekovitih tvari u bilju najmanja. Najprije treba biti siguran da su stabljike zdrave. Moraju izgledati jedro i svježe zeleno. A evo i par zanimljivosti o ovoj biljci. Vezice svježe ubrane koprive u ostavi za hranu i kuhinskim ormarićima
odbijat će mušice i muljce. Kopriva dodana hrani za perad poboljšat će im zdravlje, a i nosivost jaja. Ako kuhamo koprivu u slanoj vodi, dobit ćemo prirodno sirilo, sredstvo koje pospješuje zgrušavanje mlijeka.